Nakon punih 365 dana stvaranja news portala Javno.hr, uz želju da budemo prvi i jedini izvor informacija sve većem broju internet korisnika, okupili smo se u salonu kako bi proslavili naš uspjeh. Party je započeo modnom revijom manekenki iz Starov Model Managementa u vlasništvu Tamare Roglić, a sve organizacije njezine PR menadžerice Ivane Dujmović. Djevojke su nosile odjeću dizajnerica Moon, koje su svoju kolekciju predstavile na ovogodišnjem Bella Fashion Weeku. U nastavku programa grupa Elemental je podigla i starije i mlađe na noge, a oduševljeni gosti su tražili još. No nije išlo, jer je slijedila dodjela nagrada za najpoželjnijeg neženju Silvija Marića i najtijelo Anteu Kožeman. I nadamo se da imaš neku osobu koja će se ruči taj prsten. Ne zahvalio mi svima, hvala. Ja jesam malo prestar za ovo, ali dobro. Definitivno. Ja se ispričavam na ovoj pobjedi, ali sad se mogu oženiti, evo, hvala. Hvala Silvija. I još jedan izbor smo organizirali, a to je bio izbor za najbolje tijelo Hrvatske. Najtraženije tijelo. A čitatelji su odlučili da je to prekrasna Antea Kožeman. Antea je dobila nagradu Zlatarne Rodić. Evo je našute, čestitam. Ništa, samo hvala svima. Nakon dodjela nagrada uslijedio je nastup rock grupe iz Sarajeva Erogene zone, a nakon njih muziku je puštao DJ Plavog radija Stanko Bondža.